Ja sam Denis Vrbanić, jučer nas se pogodila ogromna tuča, znači šteta nam je 100% na cvijeću, sve kako vidite je spotrdo do temelja. Za daljnji uzgoj to više nije uopće za korištenje i ne znam, nemam više ni puno riječi o tome, sve se vidi na terenu. Koliko površina cvijeća imate inače? Oko 2000 kvadrata. I sve pod plastenicima, staklenici? Staklenici i plastenici. I sve je uništeno? Sve je uništeno, sve je spolupano, nema ničega cijelova. Oko 15-20 minuta je padala tuča ko kruške devela. Pa prvo mi je glavno da si kuću, jer mi kuća pušta i to... Ja sam bio strah, ja sam se lopatio na glavu, počelo je sve letati, staklo.